Udruga Fokus u Hrvatskoj djeluje od 1993. godine. U protekla 3 desetljeća imali smo čast u Hrvatsku dovesti eminentne goste, poput astronauta koji je hodao po mjesecu, znanstvenika nominiranog za Nobelove nagrade, NASA znanstvenika, političara, glazbenika i mnogih drugih, ljudi koji su s građanima Hrvatske došli podijeliti svoje oduševljenje s Kristom. Samo kroz projekt prikazivanja filma Isus preko 2 milijuna ljudi je dobilo priliku čuti evanđelje. Imali smo čak prilike unaprijediti i hrvatski obrazovni sustav. Želimo biti dio ispunjenja Kristovog velikog poslanja kroz evangelizaciju, učeništvo i duhovnu multiplikaciju. Naš moto je mijenjaj sebe, mijenjaj društvo, jer smo čvrsto uvjereni da osobni odnos s Kristom znači i temeljitu transformaciju pojedinca u svim područjima života. Evanđelje smatra drugačije očeve, majke, trenere, sportaše, radnike, šefove, pa čak i političare, ljudi koji postaju ambasadori Kraljevstva Božjeg. Naša je vizija Hrvatska u kojoj svako poznaje nekoga tko iskreno i svakodnevno nasljeduje Kristov nauk. Biblija nas poziva na preobrazbu uma i da volimo bližnjega svoga kao samoga sebe. Stvoreni smo za dobra djela, da u njima hodimo, jer vjera bez djela je mrtva. Samo Božjom milošću i vjernošću naših partnera danas u Fokusu zapošljavamo čak 30 ljudi. U sljedećih par minuta željeli bismo vam predstaviti nekoliko naših inicijativa. Svakom studentu pružamo priliku da uđe u živi odnos s Kristom, da ih usmjerimo prema lokalnoj crkvi, te da ih opremimo da postanu cjeloživotni ambasadori Kristove radosne vijesti. Naše aktivnosti potiču studente na dublje promišljanje o svim aspektima svog života, kako intelektualnom, fizičkom, emocionalnom, tako i duhovnom. Služimo studentima i kroz razne zabavne aktivnosti, mentorske programe, osobni i profesionalni razvoj, razmatranje Biblije u malim grupama, razgovore i druženja. Sve to činimo u suradnji s vjerskim zajednicama i studentskim udrugama. Hrvatska je skoro savršeno mjesto za život. Priroda, prijateljstvo, obitelj. A zašto nam ljudi odlaze? Zbog posla. Korupcija, odnosi, frustracije, sve to nam puno košta. Ali za sve to Biblija ima odgovore. Rad s poslovnim ljudima unutar Fokusa služi da osnažujemo vjernike i da vodimo poslovnih ljudi Kristu. Godinama mi smo se surađivali sa Draženom Glavašom za projekte poput Crown Financial Ministries. Nakon što je preminuo Kristijan Činoti postao predsjednik partner. I zajedno mi organiziramo partner sastanke i Global Leadership Summit u Hrvatskoj. Naš mjesečni newsletter primi skoro 3000 ljudi u Hrvatskoj i svaki mjesec nudimo online poslovne seminare u kooperaciji sa našim kolegama iz cijele Europe. Raširiti krila je tečaj životnih vještina za žene koji smo pokrenuli prije 5 godina. U tih 5 godina kroz tečaj je prošlo više od 300 žena širom cijele Hrvatske. Tečaj se odvija u malim grupama i pruža priliku polaznicama za susret s Bogom, s drugim ženama u grupi i sa samima sobom. A sve kako bi odgovorili na 4 važna životna pitanja. Tko sam ja? Zašto sam ovdje? Kamo idem i kako ću tamo stići? Tečaj se osim u Zagrebu može pohađati i u svim većim hrvatskim gradovima, kao što su Varaždin, Karlovac, Rijeka, Osijek, Čakovec. A u zadnje 2 godine pokrenut je i u Srbiji i u Bosni i Hercegovini. Posebno nas raduju mnogobrojne osobne i duhovne transformacije kao rezultat pohađanja tečaja. Kao sportska kršćanska služba želimo više koristiti područje sporta i rekreacije kao široke platforme kroz koju možemo doprinijeti i ostvariti Isusov poziv da se svima više i brže navješćuje radosna vijest. Usredotočeni smo na kampove i rad sa djecom i mladima, na tjednoj bazi Total Fit treninzi, video materijali i web stranica, a želimo razvijati također sportski pastoral, literaturu, sportske i fitness kampove te planinarsku sekciju kao mostove za bolje zajedništvo i otvorenu komunikaciju za evanđelje.
Fokus duhovnosti je vid rada udruge koji promovira razvoj prvo pojedinca pa onda i grupa na duhovnom području. Specifičnost našeg pristupa ovom zadatku se očituje kroz naše razumijevanje duhovnosti. Ona nikako nije zasebna ladica u našem životu, nego kontekst i okvir za ostala područja života. Drugim riječima, pokušavamo integrirati duhovnost u etiku življenja. Najbanalniji primjer bi bio odgovor na pitanje kako to što vjerujem u Boga utječe na moj odnos prema bližnjemu. Naš temeljni priručnik i izvor informacija je Biblija. Smatramo da tumačenju i primjeni biblijskih odlomaka prethodi temeljita, odgovorna i teološki stručna priprema. Naše djelovanje je prisutno u vjerskim zajednicama iz raznih denominacija, kroz razne grupe i pastoralni rad. Isto tako, naš projekt Fokus u Bibliji je organiziran u javnim prostorima sa namjerom pokretanja dijaloga kroz razmatranja raznih biblijskih odlomaka. Mame za mame je inicijativa udruge Fokus, čiji je glavni cilj podrška mamama, pogotovo u današnje vrijeme. Kroz kreativne radionice, druženja, relevantne goste predavače i ostale zanimljive sadržaje želimo stvoriti mjesto i vrijeme gdje mame mogu doći, odvojiti nekoliko sati za sebe, upoznati druge mame, kako mi to volimo reći, napuniti svoje baterije i znati da nisu same u svim izazovima koje majčinstvo donosi. Svaki odnos, a tako i svaki brak ima svojih izazova. Loša ili nepravovremena komunikacija, kao recimo kod nas. Slabo iskomunicirana ili neispunjena očekivanja. Loše upravljanje kućnim financijama. Nedostatak emocionalne povezanosti. Ili pak seksualne intimnosti. Samo su neki od izazova s kojima se susreću bračni parovi. Svatko od nas u svoj brak unio set vrijednosti, iskustvo prijašnjih veza, obiteljske tradicije, načine nošenja sa stresom, obrasce ponašanja i donošenja odluka. Za mnoge stvari u životu pripremali su nas u školama, na fakultetima, ali brak nije jedna od njih. Kako se zaručnici mogu pripremiti za brak? Kako u braku razviti bolje komunikacijske i druge vještine? Kako se povezati nakon narušenog povjerenja? Fokus obiteljski život, kao ogranak udruge Fokus, izgrađuje čvršće brakove i zdravije obitelji kroz zaručničke tečajeve, Zoom radionice, predavanja i seminare, inicijativu Tjedan braka te vikend tečajeve i konferencije. Jer želimo vidjeti promijenjene pojedince, brakove i obitelji koje oduševljeno prenose Božju istinu i njegov plan za brak. Viziju bolje Hrvatske ne možemo ostvariti sami. Zahvalni smo svim našim dosadašnjim partnerima i nadamo se da ćemo u budućnosti uspješno surađivati sa svima vama koji dijelite naše snove.